Znam. Nismo uspjeli svaki dan jednostavno vlog, dva dana sam ja mislim propustio. Ali imam dobro objašnjenje. Sjećate se dok sam bio za vikend u Đurđevcu na rođendanu kod sestričinog muža. E pa njihova mala djeca su nedavno imala crijevnu virozu. Tako da sam velikom vjerojatnošću ja pokupio tu crijevnu virozu i bilo mi je jako loše ovih dva dana. Doslovno nisam ustajao iz kreveta. Bio sam dva dana samo ležao u krevetu, toliko mi je bilo zlo. Prvi dan sam mi povraćao i bilo mi je jednostavno jako loše i slab sam jako bio, to hoću reći, tako da jednostavno nisam se ničim bavio osim što sam ležao u tom krevetu i spavao, odmarao, jer to ne može jednostavno brzo proći, a ne možete ništa raditi dok vam je tako loše. Idemo u muzej na neku izložbu. No, taj muzej je dosta daleko od ovdje gdje ja živim. I imam lijepo dugu vožnju do tamo. A vi ćete lijepo uživati u Zagrebu danas kako prolazimo. Pa eto, uživajte. Završili smo izložbu i mislim da sad idemo doma. Smo mi slobodni ili... dizajna i umjetnosti, koliko sam ja shvatio, i bila je sasvim ok, baš mi se onak svidjela i nije bilo ništa loše u njoj, tako da eto, baš mi je bilo drago da sam danas otišao na to. Sutra normalan dan, faks po starom, vidjet ćemo, ali zabavno se voziti skateom, moram vam reći. U stanu se nije mijenjalo ništa puno toga, osim smo saznali kad će doći moj namještaj, to je ormar i stol i to sve. Do ovog tjedna treba to doći u Zagreba, vjerojatno sljedeći tjedan u ponedjeljak, utorak, najkasnije će dostaviti to nama, pošto ako to dođe u petak, sumnjam da će nam to dostaviti u petak. I uglavnom to je to, zato nisam snimao na glavnom kanalu, vidite i sami da nemam gdje snimati i nije uopće... lako, mislim, nije nemoguće uopće snimati tako, nemam gdje staviti svoje stvari, mikrofon i to sve, pa ćemo snimati kad meni dođu te stvari. I sad ne znam šta ću raditi, uopće 4 sata su, ja sam došao doma i prvo se idemo tuširati jer sam se oznojio pol sata vožnje na skateboardu, simo i tamo. A onda ne znam, htio bi se malo voziti autom,
Možda nagovorim tatu da odemo negdje danas autom. Ja idemo po sestra u školu, ja ću voziti, malo po noći dovozim, mislim, vozio sam ja i prije po noći, i s tim autom, tako da nije mi to niš novo, ali zanimljivo je po noći voziti, pogotovo po gradu, je onako sve lijepo osvjetljeno, baš je lijepo ugodno voziti. Tak da, idemo sad po seke u školu, u moju bivšu osnovnu, a ja, bit će lijepo, jedao sam sad neke mafine. Mislim da to mi... Pa di su? Pa ja bi sad doma ošao najrađe. Marija... Pa sam što snima i nemoj nikad, snima se ovaj. I to će biti to za još jedan lijep dan. Bilo je danas čisto okej za prvi dan nakon što sam se vratio, to jest oporavio od bolesti i priču sam sa jednim dečkom iz Zagreba koji bi volio snimiti jedan video samo, to jest da ja snimim za njega video i mislim da ćemo to napraviti vjerojatno od sljedećeg tjedna krenuti snimati taj video, tako da će biti zanimljivo, vjerojatno neće biti na mom kanalu taj video, ali će biti, kak se zove, u vlogovima, probat ću snimati malo vlog, to da vidite kak ja snimam i to sve. No da, to će biti to za danas, hvala što ste gledali još jedan vlog i vidimo se sutra. Pa vidiš da je nesiguran čovjek. To da. Ne, nije baš dobro. Loše vozi, nesiguran. Kaj će biti čovjek se neće. Moramo dati malo potica. Pa dobro vozi. Ma daj, nemo. Daj Marija.